Kada je ova vijest ugledala svjetlo dana na društvenim mrežama, javnost je bila jako tužna zbog svega toga. Željko Mitrović objavio je na društvenim mrežama da je njegova majka preminula. Mnogi voditelji sa Pink televizije oprostili su se od njegove majke i bili su i više nego tužni. Dušica Jakovljević zaplakala je u emisiji, ali i Jovana Jeremić. Međutim, Željko Mitrović napisao i sljedeće na društvenim mrežama. Kević, moj najvoljeni, došao je dan kada ćeš preći rijeku obasjanu ovim punim mjesecom i mojom neograničenom i vječnom ljubavlju, o čemu i govori ova pjesma koju sam ti pjevao više puta. Nisi ti bila, nego si sada i uvijek ćeš biti tvorac svih mojih snova, moje snage, moje inspiracije i mog života, napisao je Željko Mitrović. Živjela si za mene, a ja sam najponosniji što si mi baš ti bila majka i najbolji prijatelj. Znam koliko si i ti bila ponosna na mene. Neka ti ovaj pun mjesec obasja put i rijeku koju prolaziš i ne zaboravi tamo da pripaziš na mene jer ja sam ne umijem. A i znaš da stalno pravim neke gluposti. Nekako sam prvi put u životu sam i zato te molim da pripaziš i na sebe i na mene. Budi mi dobro i spokojno i nemoj da zaboraviš da su svi rastanci samo privremeni. Beskonačno te voli i uvijek ću te voljeti tvoj sin Željko, napisao je Željko Mitrović na društvenim mrežama i apsolutno rasplakao mnoge. Javnost je jako tužna zbog svega ovoga, pa tako su i mnogi zaplakali i naravno komentarisali su sve ovo. Milenija Mitrović bit će sahranjena danas. Ona je preminula 16. novembra, a to je naravno rastužilo apsolutno mnoge.